Ovo je po meni super izborni proračun. Ovakvog proračuna, čini mi se, Hrvatska još nije vidjela, znači blizu 33 milijarde eura, ogromni rashodi koji rastu dvoznamenkasto, preko 11%, znači skoro dvostruko ili da ne kažem trostruko više od inflacije, pokazuje da je vlada odlučila u sljedećoj godini da ne kažem darovati određene skupine u društvu. Vidjet ćemo kod same rasprave za koje su se sve instrumente odlučili, da li će to biti nekakve 13. mirovine, da li će to biti nekakvi jednokratni dodaci i tako dalje. Tako da vidjet ćemo, u konačnici nemamo još ni ovaj zakon o javnim plaćama u javnom sektoru, to se isto čini se finalizira, tako da, ali činjenica je da su već to predvidjeli samim proračunskim, ogromnim proračunskim izdacima, tako da je super, super izborni proračun. Iz Brisela su stigle neke opaske upravo na ovako snažan rast plaća. Iz Ministarstva financija kažu ništa to nije neobično, to su stvari koje su eto fusnota manje više. Je li to zaista tako? Pa ne znam, oni će sad taj proračun, budući da smo u eurozoni, prvi put morati među članicama eurozone objasniti stvarno veći rast rashoda. Međutim, nemojmo zaboraviti da mi apsolutno podržavam povećanje plaća i mirovina, jer je činjenica da već u trećoj, sad iduće godine i četvrtoj godini inflacije, oni koji su najveći gubitnici su bili radnici i umirovljenici. Ja. I oni treću ili četvrtu godinu očekivali su značajni rast rashoda da mogu napokon i oni doći do nekakvog prosječnog standarda. Vjerojatno ovi u Briselu nisu ni svjesni s kako malim mirovinama i sa kakvim malim plaćama mi živimo u Hrvatskoj. Tako da u ovome kontekstu briselske, da ne kažem, birokracije i hrvatske zbilje malih plaća i malih mirovina, apsolutno sam na strani hrvatske zbilje i hrvatskog radnika i umirovljenika.